Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u posebnu emisiju u kojoj govorimo o novom pročistaču otpadnih voda u Rovinju. Više u minutama koje slijede. Novi pročistač koji je koncem prošle godine pušten u probni rad nalazi se na mjestu prethodnog koji je izgrađen sredinom 80. godina prošloga stoljeća na lokaciji Kuvi. Radi se o pročistaču trećeg stupnja, što znači da se sada sva otpadna voda sa područja Rovinja nakon tretmana može koristiti i za zalijevanje zelenih površina. Prošloga petka pročistač, gdje se trenutno odvijaju završni radovi, posjetili su učenici rovinjskih srednjih škola. Čelni ljudi rovinjske komunalne tvrtke Odvodnja, koja će po završetku radova imati svoje sjedište na lokaciji Kuvi, predstavila je učenicima način rada i sve benefite koje novi pročistač donosi građanima i okolišu. Upravo sam pogledao prezentaciju o projektu koji se izvodi u Rovinju. Radi se o pročišćavanju voda na Kuvima. Zapravo u cijelom projektu se obnovila infrastruktura za kanalizaciju, te se spojila dodatno nova naselja poput Rovinskog sela, Gripula, Bolničkog naselja. I zapravo vidjeli smo na videu da se voda toliko pročistila da je današnja voda koja izlazi iz sustava čišća čak i od one koje mi pijemo, koja je potpuno pročišćena. Pretežito smo vidjeli sve ekološke bazene gdje se pročišćavaju vode, razno razne kemikalije, odvajaju krute stvari i od kemijskih stvari isto. Kao što je već rečeno, novi pročistač radi već više od 5 mjeseci i prema riječima direktora Rovinjske Odvodnje, svi dosadašnji rezultati su i više nego dobri, bez obzira što se radi o probnom radu, jer ističe on, pročistač svo to vrijeme radi punim kapacitetom. A to je cilj probnog rada, da obuhvati ljetnu sezonu. Uvijek je velik izazov u svakoj infrastrukturi, pa tako i ovo je naša, ova velika promjena ovih turističkih gradova. Rovinj je jedan od poznatih turističkih gradova. Znači ima zimi oko 13.000 stanovnika, to se ljeti penje do 60.000, pa i više ako ćemo uklopiti i posjetitelje, one na dnevnoj bazi. Tako da evo, ako danas idemo pogledati, sigurno ima, znači, opterećenje sigurno preko 200 kubika na sat, znači negdje se kreće oko 50 litara u sekundi, to je već znatno opterećenje i u tim uvjetima uređaj već daje dobre parametre. Probni rad je predviđen godinu dana. Ako i dalje budemo nastavili ovako, a nema razloga da ne, znači da oni i da izvođači postižu ovakve parametre, onda smo spremni da bi za dobivanje uporabne dozvole i uspješan prolazak tehničkog pregleda koji je predviđen nakon probnog rada. Jer je probni rad jedan od parametra koji moramo zadovoljiti i na tehničkom pregledu za uporabnu dozvolu. Tako da sljedeće godine ćemo samostalno voditi uređaj u svom punom radu. Sad je ona bitna stvar što mi za vrijeme probnog rada u dogovoru sa izvođačima vršimo osposobljavanje, znači stručnih kadrova od inženjera koji će voditi postrojenje pa do onog zadnjeg operatera koji će raditi nekakav posao na održavanje ovog uređaja. I u poziciji smo da preuzimamo zapravo, da vršimo obuku po objekt, sad se vrši obuka ovog mehaničkog pretretmana, nakon toga preuzimamo i idemo dalje na obuku sljedećeg objekta, to je legalizacija i biologija kao srce uređaja skupa sa membranama i mikrofiltracijom. Zamolili smo direktora Pulića da nam usporedi stari i novi pročistač. Pa ne može se niti uspoređivati. Prethodni uređaj je bio ono što je bio, izgrađeno 85. godine, znači radilo se samo o izdvajanju pijeska iz kanalizacije, zapravo djelomično, izdvajanje pijeska djelomično, izdvajanje krutih tvari, znači biologije i kemije nije uopće bilo. Takva voda je išla onda zapravo protutnjala kroz uređaj i otišla tu u obližnju uvalu na 850 metara od mora, na jedno 30 metara dubine, znači glavninu zapravo pročišćavanja je prije odrađivalo more. More je jako zahvalna recipijent što se tiče biologije, znači tu je mikroklima odrađivala svoj veliki dio posla i sreće je da nismo imali zapravo mi niti prije velikih onečišćenja, te plaže su tu i prije funkcionirale, čak su bile i plave zastave,
a ovo postrojenje, za razliku od tog, znači pročišćava vodu 100%. Znači voda je, ova naša voda je danas spremna za ponovnu upotrebu. Ona je zapravo mikrobiološki čista, znači bakterije, virusi nula. Ovo što se vraća gradu ima i prolazi i kroz UV zaštitu, UV sondu, tako da je voda besprekorno čista. Što je dobro je što kad vode najviše treba, to je ljeti, kad je najveće opterećenje, mi ćemo i najveću količinu vode imati. Znači Rovinj ima oko 2,5 miliona kubika vode potrošnje, mi ćemo ovdje imati 2 miliona kubika u perspektivi za povrat. Tako da je to jedna velika budućnost, jedna velika prilika da se sva ta voda vrati možda u budućnosti i za poljoprivredu. Ona je sad spremna za navodnjavanje zelenih površina, to je spremno sad, to smo kolektor napravili. Ovih na južnom dijelu grada, znači spojena su nogometna igrališta koji su potrošači isto. Može se krcati tu voda u cisterne, to je sve spremno. A budućnost je korištenje te vode, izgradnja kolektora možda za poljoprivredu i za ostale svrhe. Da podsjetimo, Rovinjska odvodnja je proteklih godina bila zadužena za provedbu projekta prikupljanja odvodnje i pročišćavanja otpadnih voda na području aglomeracije Rovinj. Ukupne vrijednosti 34,3 milijuna eura, od čega su gotovo 24 milijuna sredstva Europske unije. Novi pročistač dio je tog velikog projekta. Njegova je vrijednost gotovo 18 milijuna eura. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u posebnoj emisiji koju smo posvetili novom pročistaču otpadnih voda u Rovinju. Ostanite i dalje uz naš program i lijep pozdrav!